A 30 hrvatskih poduzetnika udružilo se kako bi pomoglo odjelu pedijatrije u potresu oštećenoj bolnici u Sisku. Cilj je prikupiti 500.000 kuna za nabavku prijenosnog inkubatora. Koncept naše platforme je upravo na način da korisnici mogu brojne poduzetnike putem klip platforme naručiti, postaviti im bilo kakvo pitanje koje ih zanima, poslovno pitanje iz razno različitih niša, te na taj način donirati svoja sredstva za prikupljanje novaca za inkubator, a ujedno na taj način dobiti savjet koji im je potreban u obliku videa. Ovo su sve lijepi trenuci za našu bolnicu kad znamo da nismo sami, da ima veliki broj ljudi, u ovom slučaju i poduzetnika, koji imaju veliko srce, koji nam žele pomoći.